Prvi protivnici Zadrana u završnici Kupa Krešimira Ćosića bili su košarkaši Splita. Susret dviju momčadi s vrha prvenstvene ljestvice, kao što se očekivalo, bio je neizvjestan do samoga kraja. Splićani su prvo poluvrijeme riješili u svoj korist 39-36. I veći dio drugog poluvremena Split je bio u maloj rezultatskoj prednosti, no pred kraj susreta Zadrani su poveli i pobijedili rezultatom 75-70. Većina ljubitelja košarke zacijelo je očekivala završnicu u kojoj će se naći Zadar i Cibona. No njihova predviđanja pokazala su se samo polovično točnima. U završnom susretu protivnici Zadranima bili su košarkaši Zagreba, možda neočekivano, ali zasluženo. I ovaj je susret bio vrlo izjednačen i na kraju su odlučile nijanse. Zadrani su iskoristili prednost koju imaju pred svakim protivnikom kada se igra u Jazinama i osvojili najdraži trofej. Veselju zadarskih košarkaša i navijača nije bilo kraja. Veselje navijača Zadra prenijelo se na zadarske ulice, a vrhunac je bio na Narodnom trgu. Zadar je najbolji, Zadar je slava, niko u Evropi njemu nije rava. Slušaj ovaj što je slušao, ja bih to uvijek svijet, tu bi si Bona Kreš.
počeli, oluja se sprema. Tornado! Zivaju munje i gromovi, zadrani svi kolavovi, i dušu će dati da gaš.